Pozdrav iz studija Glas Amerike u Washingtonu. Ja sam Ivica Puljić. Međunarodna organizacija za zaštitu novinara, odnosno Odbor za zaštitu novinara, čije sjedište u Njujorku, objavila je godišnje izvješće o tome koliko su novinari bili zastrašivani, ubijani, zatvarani, koliko im je priječeno u 2009. godini. Prema Međunarodnoj organizaciji Odbor za zaštitu novinara, tijekom 2009. godine ubijen je 71 novinar. Najveći broj pritvorenih novinara nalazi se u Iranu, 47, što je najviše zatvorenih od 1996. kada je u Turskoj 78 novinara bilo u zatvoru. Od tog broja najmanje 26 ih je zatvoreno tijekom protekla dva mjeseca. U odjeljku o Hrvatskoj kaže se da njena nastojanja da se pridruži Europskoj uniji nisu dovela do većih poboljšanja na polju slobode tiska. Neki novinari se boje da zemlja kliže natrag prema bezakonju 90. godina, kad je, piše Odbor za zaštitu novinara, vladajući nacionalistički HDZ suzbijao neovisno novinsko izvještavanje. Policija nije bila konzistentna u istragama napada protiv novinara, od kojih je nekolicina primala prijetnje nakon što je pisala o korupciji u vladi. Odbor za zaštitu novinara kaže da nadu budi podizanje optužnica protiv 8 osoba u Hrvatskoj i Srbiji zbog ubojstva Ive Pukanića i Nike Franića iz 2008. godine.